Dobar dan, dobrodošli u Awesome Tutorials. Danas ću vam pokazati kako da povećate vašu sliku na računalu. Sve što je potrebno je da imate neku sliku i program Paint. Evo ovako, sad uzmete, otvorite tako desnim klikom, kliknete na vašu sliku i imate ovdje ovu traku i ovdje stavku Open With. Imate stavku Open With, imate ovdje Paint. Kliknete na Paint i otvori vam se ovako. To je vaša slika, na primjer. I imate ovdje stavku Resize. Idete na Resize, oštiklirate Mine Aspect Ratio i ovdje prebacite na Pixels. Kad prebacite na Pixels, ukucate nešto, neku koju želite veličinu. Veličinu koju vi želite. Idete samo OK. Tako, ako želite sačuvati ovu sliku, idete ovdje na Save As. Sad ćemo se otvoriti ovdje jedan prozor i ovdje morate promijeniti ime. 1, 2, 3, 4, 5, na primjer, samo damo 4 i idemo se. Evo ima već neka negdje stavka, stvarno ne znam. Ali nema veze, evo damo 5. Idemo save. I se čekamo malo, evo se čuva se. I sad ćemo, evo slika. Evo tu. To je ta slika naravno koja vama treba. Kako vam izgleda, evo sada kliknite tu i evo vidite da vam dosta veća, ali ovako možda će primijeti da imam više nekako drugačije od ovo. To je to što se tiče ovog klipa, hvala vam što ste gledali, lajkujte, subscribeujte, šerujte, vidimo se u sljedećem tutorijalu i čao!